Izložba Refleksije vremena od 1945. do 1955. koju je u galeriji Klovićevi dvori razgledalo više od 13.000 posjetitelja, otvorena je u utorak u muzejsko-galerijskom prostoru Sveta Srca u Puli. Ovdje do 5. svibnja razgledati možete 300 eksponata iz brojnih hrvatskih kulturnih institucija. Značajan dio materijala za ovu je prigodu izvađen iz depoa Povijesnog i Pomorskog muzeja Istre, a prvi su put izloženi Titovi osobni predmeti, pribor za brije, putni set za piće, šeširi, cigare, pokloni, koji su za ovu priliku posuđeni iz rezidencijalnog kompleksa na Brijunima. Na izložbi se, osim tradicionalnih muzejskih izložaka, mogu vidjeti i gotovo zaboravljeni filmski pregledi iz razdoblja od 45. do 55. godine prošlog stoljeća, te čuti isječci iz govora političara tog vremena.